izložbenom paviljonu Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore večeras je u Titogradu otvorena samostalna izložba Krsta Andrijaševića iz Nikšića, koji se predstavio sa 48 crteža i jednom skulpturom. Pred vama izložba naglašene sentimentalne refleksije jednog senzibilnog umjetnika koji se likovno predstavio golemim očajem i beskrajnom tugom. Jer kada umjetnik izgubi nešto značajno u životu, on ne može odmah da napravi likovni roman i sasvim prostog razloga jer mu rana još uvijek krvari. Poslije izvjesnog vremena dobije gorko zadovoljstvo da takne njen ožiljak, što ne znači da će prestati za uvijek. Naprotiv, on će dalje stvarati, ali kako? Ovog puta sasvim iskreno i bez predrasuda pokušao je da odgovori, čini se ipak umorni umjetnik, Krsto Andrijašević, koji je rođen 1948. godine u Balsavama. Fakultet likovnih umjetnosti završio u Beogradu. Do sada je samostalno izlagao 2 puta, a kao član Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore više puta grupno. Živi i radi u Nikšiću.